Sve je manje kalafata na otocima, a izumire i drvena brodogradnja. No interes mladih za tradiciju postoji. O tome svjedoči i mala škola brodogradnje koja je ove godine održana u Lumbardi na Korčuli. Brodogradnja u Lumbardi ima višestoljetnu tradiciju, no drvene brodove sve više potiskuju plastični, pa su se mještani odlučili izboriti za tradiciju. U sklopu manifestacije Lumbarajske užance u suradnji s udrugom Stolart održali su malu školu brodogradnje. Rezultat kajić Sveti Roko koji i danas uspješno plovi. Par puta nas je odnila. Nismo se znali vratiti. Dokle vas je odnilo? Skroz dalje. Išli su predaleko pa smo ih trebali sa drugom barkom poteza. Ali dobro, to znači da Sveti Roko dobro plovi kad ima vjetra, je li? Ima, odlično plovi, samo problem što ja ne znam jedriti. Ako možda i nisu najbolji jedriličari, odlični su meštri. 20 dječaka naime u 5 je dana savladalo sve tajne brodogradnje uz pomoć Dundaroka. Ovo je nacrt koga su ekipa iz Stolarta iz Zagreba za samogradnju su napravili. Ovo je jedan tip kajića koji je malo modificiran. Ima tu elemenata i batane, ima tu i nekih elemenata naše laje ili lajce, korčulanske i tako. Mala škola brodogradnje funkcionirala je poput pravoga škvera. Na posao je trebalo doći 15 minuta prije početka rada i pripremiti alat. Prvo se gradi kobilica, donji dio broda, onda cijelo dno. Onda to poslije sa onim glas papirom radimo i onda ovako bande. Činimo, onda kormilo, onda jedro, malo pomalo onda se izgradi brod. Petar je rasporedio tko će što raditi, no prvo su dobro proučili nacrt, izmjerili i nacrtali dijelove. Pa smo jedno jutro to rezali, popodne smo sve to izbrusili. Kad smo to napravili, mi jedna skupina radila dno, druga radila dole kolumbu. Kad smo to napravili, mi smo to spojili. Onda je opet da bi sva grupa posla. Neki su radili strane, neko palubu i tako. A najteže je bilo spajanje. Spajanje jer sve to mora biti precizno. Ove strane moraju biti u kutovima sve precizno napravljene da brod ne bi propuštao. Je li teško napraviti jedan brod? Pa nije, bio u 4 dana, 5, nije bilo uopće teško, ujutro i popodne. To je to. Bila je Maren da čujem, jel? To je najglavniji dio u poslu. Ima Lumbarda i svoju misicu. Ovdje se naime bira najljepša barka i njezine 2 pratilje. To je brod koji je dobio mis Gajete. Broj mu je 1911. Malo je plavi. Lumbarda je ponosna što ima 23 Gajete korčulanke, to su savršeni brodovi, mislim da su to a mogu i kompetentno kazati da su to najbolje forme koje postoje danas na Jadranu od malih brodova. Dundaroko je za sljedeću godinu pripremio nacrt Gajete, pa mala škola brodogradnje ide dalje. Mi smo se na tome odgojili, više nema ni obrtničke škole koje bi ta zanimanja držala, tako da to ide većinom u zaborav, pa smo htjeli to malo dignuti da se evocira, naročito ova omladina. Kroz tu malu školu brodogradnje mi se nadamo da će nam to nekako uspjeti i da ćemo zainteresirati djecu da nastave sa tim nekim deficitarnim zanimanjima, pogotovo to što je specifično za našu sredinu. Općina je spremna osigurati i stipendije srednjoškolcima, no Petar nije siguran je li mu draža brodogradnja ili nogomet. I nogometaš mora završiti školu, je li tako? Tako je, mora sigurno, bez škole nema ništa. Sveti Roko privlačio je turiste još dok se gradio. Zanimljivo će im biti i dogodine, kada bi u Lumbardu trebao uploviti Odisej.